Pozdrav svim našim studentima informatike, matematike i tehnike. Pozdrav svim đacima srednjih škola koji su se odlučili ovih dana doći na fakultet prirodno matematički odgovorni znanosti učilišta Mostaru. Veselim se i nadam se da će biti naši budući studenti. Ono što nas smo posebno ponosni kao fakultet, da su naši profesori i asistenti prepoznali važnost otvorenosti fakulteta prema društvenoj sredini i okruženju gdje živimo i radimo, jer smo svjesni da jedni bez drugih niti možemo, niti ima smisla da funkcioniramo. Mi smo shvatili da studenti stječu dobra znanja na fakultetu, a ako nema primjene u praksi tih znanja, onda je upitno koliko su ta znanja kvalitetna. U petak imamo dan otvorenih vrata informatike, tehnike i matematike. Nadam se i očekujem kao i do sada da će to biti uspješno druženje, da ćemo vidjeti kako i na koji način funkcionira fakultet, u kojim uvjetima, kako su naši materijalni, tehnički i svi drugi uvjeti za studiranje i rad na našem fakultetu. Ja iskreno vjerujem da će većina vas koji budete na danima otvorenih vrata biti naši budući studenti. Hvala vam lijepo, svako vam dobro i živjeli. Evo, kako ste već upoznati od naših kolega, već treću godinu zaredom organiziramo dane matematike, informatike i tehnike, znači to sad postaje već naša tradicija. Svjesni smo činjenice da je odabir budućeg zanimanja maturantima, učenicima vrlo težak i nastojimo im danima otvorenih vrata zapravo pomoći u odabiru budućeg zanimanja. Dani otvorenih vrata ovaj put, evo ove godine, broje više maturanata nego ikada do sada, što znači da su prepoznati. Još uvijek danas primamo prijave, makar smo imali neki rok za prijave. Znači preko 100 učenika će se družiti s nama u petak na radionicama informatike i matematike i evo mi se stvarno nadamo da ćemo im pomoći u odabiru njihovog zanimanja. Dani informatike, matematike i tehnike održavaju se već treću godinu na našem fakultetu. Cilj ovih dana je da pokažemo čime naš fakultet raspolaže i opremu koju ovdje imamo u ovoj učionici, koju će moći studenti vidjeti na ovim radionicama ovih dana. Mislimo da je ovo dosta lijepo napravljeno i dosta motivirajuće za naše studente kad vide s čime naš fakultet raspolaže i radujemo se njihovom dolasku na ove dane. Naravno da očekivamo da će mnogi od njih se na ljeto upisati na naš fakultet i postići veliki uspjeh na našem studiju. Ove godine znači dani matematike, informatike i tehnike, jako smo ponosni mi s odjela informatike da ćemo uključiti možda do sada i najveći broj studenata. Evo ti joj pohvaliti prvo evo i vas dvojicu što iti za kamera Ivana i Darku koji ovo jako dobro snimaju i tako da će ovi dani po meni biti definitivno najbolji do sada. Ovom prilikom definitivno pozivam sve maturante da dođu, da vide naš fakultet. A same radionice nećemo otkrivati što će biti, ali uglavnom najbitnije je da kažemo da će cijela radionica pokriti naši studenti od prve do pete godine koji su jako uzbuđeni i na koje smo jako, jako mi s odjela informatike ponosni. Ja sam Ivo Prskalo, radim kao vanjski suradnik ovdje na Fakultetu prirodoslova matematičkih i odgojnih znanosti sveučilišta u Mostaru. Ujedno sam i predstavnik informatičko-tehničke udruge Infoteh. Informatičko-tehnička udruga sastoji se od tri radionice. Imamo znači radionicu NVIDIA paralelnog programiranja, radionicu robotike i EduLaba, radionica NVIDIA paralelno programiranje bavi se programiranjem za grafičke napredne grafičke kartice marke NVIDIA. Robotika se bavi programiranjem za ovaj Lego Mindstorms robote i za Arduino i treća je EduLab radionica u kojoj studenti kreiraju kvalitetne nastavne sadržaje na pametnoj ploči. Dobar dan, ja sam Marko Galić, jedan od 5 studenata sa studija matematike koji je zadužen za organizaciju dana matematike namijenjen učenicima. Zamislili smo da se taj projekt odvija kroz znači neku zabavu, odnosno osmislili smo društvenu igru Matopol. Igra je slična Monopolu, s tim da se polja ne kupuju novcem, nego znanjem iz matematike. Igra se sastoji od 32 polja, gdje polja nose nazive velikih matematičara kako iz hrvatskog naroda, tako i iz svijeta općenito.
Pitanja su različite težine, od lakših prema težim. Natjecanje će biti organizirano na razini škola, što znači da jednu grupu čine učenici iz iste škole, te pobjednik onaj koji na kraju bude imao najviše bodova. Ja sam Hrvoje Čavar, student sam druge godine informatike i tehnike na Fakultetu prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti u Mostaru. Član sam Informacijsko-tehnološkog inovacijskog centra na PMF-u. Naime, tu ćemo predstaviti dva robota, to su Lego Mindstorms roboti, kod kojih jedan održava ravnotežu. Kodovi se pišu u vlastitom okruženju koje dođe uz te robote. Ja sam Antonija Zovko, student druge godine matematike i informatike, član sam udruge Infotech. Na dan matematike, informatike i tehnike ću učenicima pokazivati pametnu ploču. Mi smo jedini u Mostaru koji imamo, u Mostaru na sveučilištu koji imamo pametnu ploču. Ona je 65 inča i 4K rezolucija. Na danu matematike i informatike budućim studentima ćemo pokazivati kako na interaktivan način koristiti njene mogućnosti.